svaki dan se nada vrađuje nešto novo i tako da ih i onda najbolje uzeti mlade odmah dok su samostalni, dok su počeli sami jest i onda da uđu u obitelj za kućnog ljubimca, da se prilagode na onu sredinu na kojoj će ostati cijelo vrijeme. Da, vidimo, vi ovdje imate dva mlade primjerka koji imaju glavne, ovdje su na tri različita boja. Znači, dolaze sad u zadnje vrijeme u jako puno boja. Osnovna boja u prirodi je zelena i žuta. Sve ostale boje dobiveni su uzgojom i selekcijom. Tako da, evo, tu možemo vidjeti žutu boju, možemo vidjeti bijelu boju i ova boja između žute i zelene obično se zove cimetna boja. Ovi koje ja imam u ruci su plave boje, bez obzira dobiveni su od roditelja jednog bijelog, jednog plavog, znači u ovoj prvoj liniji su dobili plavu boju, što ne znači da u nekom drugom legu kod ovih mladih mogu se dobiti neke druge boje. Zadnje vrijeme ima jako puno već dvobojnih i to su prekrasni primjerci gdje je, ne znam, tijelo kompletno plavo, a glava žuta ili bijela ili obrnuto. I za razliku, znači, ovo su sad sve ptice mlade kod odraslih jedinki, pogotovo kod mužjaka, nakon dve godine dobije se ogrlica, jedna crvena koja je karakteristična, znači, samo za mužjaka. Tako da, mužjaci su u principu češće atraktivniji zbog te ogrlice, ali i jedni i drugi mogu naučiti pričati, odnosno mužjak i žena. I kako se oni ponašaju kao kućni ljubimci? Znaju li biti glasni, možda traže li neku komunikaciju ili možda ne vole biti u kavezu zatvoreni? Pa, sve zavisi na što je naučite. Bilo bi dobro da su slobodni vani, ali s obzirom na život i u okruženju stanu ne mogu se priuštiti cijelo vrijeme, ali zadnje vrijeme gajbe koje se otvaraju sa gore krovom dovoljno im dobro daju te neke uvjete, znači da su i u kavezu, ujedno su i otvoreni. Čovjek kad želi se s njima igrati, može otvoriti poklopac, igrat se, znači da izađe van, da napravi koji krug, nazad se opet u svom. Ipak oni su kućni ljubimci i ne može biti cijeli dan pušteni, uvijek postoji mogućnost, ne govorim sad o ovoj vrsti, nego općenito, da naprave takvu štetu. Kome ih preporučiti? Pa preporučiti ljudima koji su u stanu, koji su dosta vremena mogu biti zajedno.